Hrvatskog nogometnog saveza i Hrvatske nogometne reprezentacije, knjigu Žalosti će potpisati predsjednik saveza gospodin Marijan Kustić, izbornik reprezentacije gospodin Zlatko Dalić i izvršni direktor HNS-a gospodin Tomislav Svetina. Evo da molim predsjednika da krene, snimite uvod, pa malo fotografije, pa onda opet snimate. Može više? Može. Treća runda. Sad, kad grešno mi je u gradu i možemo.